Premda je loše vrijeme poremetilo završnicu 13. izdanja Akademije Blata u Karancu u ulici zaboravljenog vremena u dvorištu Baranjske kuće, svejedno su se mogle vidjeti novo izgrađene starinske peći od blata. Ovo je jedan krasan primjer kako se zapravo za jednostavno sa malo novaca sa otpadom, znači staru ploču sa štednjaka uzmete i ozidate sa ciglom, još smo stavili na kotače, znači tako da ja nju preselim znači, na neki sajam gdje znači, stavimo je, kuhamo na njoj, kuhamo na drva, kuhamo najoriginalnije što može biti, najprirodnije, najjednostavnije. Možemo mi kuhati na one ringle, na struju, na ovom, sve to lijepo. Ali ovako malo da se nadimiš, malo se opečeš, malo se nadišeš dima, malo, da se zna da si kuhao. Ovako, to onda liči na kuhanje. Upravo to je i napravljeno, jer kako bolje isprobati novu peć od blata nego kuhati na njoj. To spajamo jedno s drugim, znači napravimo peć, pa onda naložimo vatru i isprobamo. Evo sad je u peć sad što smo sad naložili gdje kuham perkele. Ja sam ju prije, već sam stavio šerpu gore na štednjak, pa sam malo zamiješao blata da zapunim malo gdje mi malo dimi, malo jače nego što bi trebalo, pa sam malo zamazao odmah. Ništa se prije nije bacalo. Otpad nije postojao jer se sve ponovno moglo iskoristiti za nešto drugo, a ovi prirodni materijali i tradicija koja se njeguje itekako imaju svoje mjesto i u današnjem svijetu. Mislim da su takve stvari, da su ljudi siti svega, sve si oni mogu kupiti, ali ovakve stvari ne možeš kupiti, to moraš doživjeti. Znači, a doživjeti možeš na način da dođeš na selo, da dođeš u takve sredine koje još to čuvaju. Zato mislim da je to jako bitno. I mladi to vole, mladima to je interesantno, a stari kad dođu i vide, oni se sjete toga, neki što kaže i zaplaču. Ja kad sam ja to nekad, zato mislim da to ima smisla i da to treba držati. Iako ove godine zbog velikih vrućina nije bilo sudionika kao inače, Akademija Blata zapravo živi cijele godine. Jer kako ističe organizator, dovoljno je samo da jednog čovjeka zainteresiraš za to. To ja prvo radim radi sebe, mene ovo ispunjava. A onda svi drugi koji su oko mene, znači družim se sa dragim ljudima i ljudima koji to vole, koji ne gledaju u ovome nikakav interes. To je znači najbitnije. Ovo moraš voliti i onda to možeš i razumjeti i onda možeš i naučiti. Priroda, kulturno i tradicijsko nasljeđe najveća su bogatstva koja imamo. Za očekivati je da će Akademija Blata nastaviti svoj rast i nadogradnju na tim temeljima.